Nastavak je to suradnje duge 20 godina. Još kada je 2002. godine Japan donirao 36 novih autobusa javnom poduzeću Mostar Bus u vrijednosti od 13,5 milijuna maraka. Mostar Bus je poduzeće koje se bavi javnim gradskim prijevozom u gradu Mostaru. Osnovano je 2002. godine, ali je zanimljivo da je zasnovano na donaciji japanske vlade. Vrijednost te donacije je bila 13,5 miliona maraka, a tada smo dobili 36 autobusa. Želio bih samo naglasiti da danas od tih 36 autobusa koje smo dobili 2002. godine, u prometu je funkcionira i radi još uvijek 30 autobusa i možemo reći da su još uvijek relativno dobrom stanju. Vlada Japana je osigurala oko 155 tisuća maraka za nabavku minibusa, a sve s ciljem poboljšanja javnog gradskog prijevoza. Iz Mostar Busa kazali su nam da je manjak autobusa prouzrokovao razne poteškoće. Budući da je Bosna i Hercegovina postigla ekonomski oporavak i razvoj, te je teško osigurati bespovratnu pomoć kao u prošlosti. Zbog toga smo odlučili osigurati novi autobus. Iako je ovo mali doprinos, vjerujemo da će ovaj autobus biti koristan u svakodnevnom životu Mostaraca. Gradonačelnik Mostara Mario Kordić se zahvalio veleposlaniku Masamiju te ističe kako sada slijedi ozbiljan posao oko unapređenja infrastrukture, odnosno rekonstrukcija autobusnih stajališta. Ovo je sve u kontekstu opredjeljenosti ove gradske uprave da javni prevoz grada Mostara ponovo postavi tamo gdje treba biti. Naime, vi ste svi svjesni onog vremena, nesretnog vremena COVID-a, jedna od najjače stradalih gradskih poduzeća je upravo Mostar Bus. Drago mi je da vidimo izvjesne pomake u njihovom oporavku. Ono što nama sad slijedi kao jedan ozbiljan posao i već smo u podmakloj fazi, to je autobuska stajališta kako bi infrastruktura za javni gradski prevoz bila adekvatna. Nastavit ćemo dalje podupirati javni prevoz Mostara na dobrobit građana Mostara. Podsjetimo, vozni park Mostar Busa je u protekloj godini postao bogatiji kada je grad Split zajedno sa javnim poduzećem Promet Split donirao 22 autobusa.